Pa evo, dobivamo uporabnu dozvolu sa neka, evo, 3 mjeseca zakašnjenja. Mislili smo da ćemo ju dobiti i prije, međutim, bilo je neki problema sa bukom, pa smo morali tu buku smanjiti. Sada je to riješeno i nova forenzika je spremna za otvaranje. A otvorit ćemo je na dan bolnice Vrapče, 15. studenog ove godine. To je 139. obljetnica bolnice Vrapče. I evo, tome se radujemo. Drago nam je, to je praktički jedan veliki, dakle, objekt iz temelja napravljen u krugu bolnice nakon, evo, 100 i ne znam nija, 30 godina njezinog postojanja. Dakle, forenzika je predviđena za takozvane forenzičko-psihijatrijske pacijente. A to su oni pacijenti koji su u neubrojivom stanju, a u neubrojivom stanju su bili zbog bolesti, počinili neko kazneno djelo. Oni, takvi bolesnici, odnosno takvi počinitelji kaznenih djela, ne mogu ići u zatvor. Oni su nevini, a ukoliko se procijeni da su oni društveno opasni, odnosno opasni za okolinu, onda ih se smještava na forenzičke odjele u psihijatrijske bolnice, gdje se liječe do onog trenutka, do onda kada ta njihova društvena opasnost nestane ili bude smanjena do razina koje su društveno prihvatljive. Na tom odjelu zgrada je predviđena za smještaj 70 bolesnika, a podvlačim ima negdje 4200 kvadratnih metara korisnog prostora plus nekih 250 kvadratnih metara u jednoj ovoj drugoj zgradi koja je renovirana, napravljena faksimil praktički jedne male zgradice iz 1907. godine. Dakle, onda možete misliti kakav je to standard što se tiče smještaja bolesnika. Svi će bolesnici biti smješteni u jednokrevetne i dvokrevetne sobe, s tim da je jednokrevetnih soba nešto više. Mislim da ih je negdje za 8, tamo gdje je taj odjel za prvi prijem, odnosno intenzivni odjel, tamo su sve jednokrevetne sobe. I eto, pacijenti će biti raspoređeni na 4 odjela, odnosno 6 jedinica. U prizemlju zgrade se nalazi taj odjel za intenzivno liječenje na kojeg dolaze pacijenti koji prvi put dolaze, koji su tek došli. Bilo iz pritvora, iz zatvorske bolnice, bilo od kuće. Da ih osoblje upozna, to je taj takozvani intenzivni odjel. To je negdje 8 kreveta. U prizemlju se također nalazi, ali ne u istom prostoru, i taj takozvani odjel za rehabilitaciju. To su oni pacijenti koji su jednom nogom vani. Dakle, oni su praktički imaju potpunu slobodu i pitanje je samo dana i procedure kad će oni biti otpušteni. Na prvom i drugom katu se nalaze odjeli sa po 26 kreveta, s tim da je svaki od tih odjela na neki način podijeljen na jedinicu od 13 kreveta. I tako da je cjelokupni koncept i same zgrade prilagođen onom što će se raditi i kako će se raditi. Dakle, s obzirom na ovakav koncept da se mogu imati psihoterapijske male grupe, velike grupe, razne socioterapijske aktivnosti. Dakle, upravo su tako i pacijenti smješteni u te prostore. Jasno da će se pacijenti pomicati, tako da kažem, po tim prostorima, jer na neki način, da tako kažem, kaskadna će biti situacija. Jasno, oni koji su akutni, koji su možda najopasniji, bit će smješteni u tom odjelu gdje su stalno na oku, gdje je intenzivna skrb. Sigurnosne mjere su jasno predviđene i one postoje. U prvom redu cijela zgrada je ograđena sa jednom ogradom koja je ipak, tako da kažem, transparentna. Ona je od željeznih rešetaka napravljena. Gornji dio, a negdje je zid nekih metar i pol, koliko li ne baš. Ovisno o terenu, dakle, arhitekti su to vrlo dobro riješili. Dakle, to je jedna sigurnosna mjera. Druga sigurnosna mjera je ono što se nalazi u samom odjelu. Svi prostori su pod video nadzorom gdje se pacijenti kreću, osim njihovih soba. Sobe ipak trebaju biti jedno mjesto povlačenja u intimu. S druge strane, osim toga, dakle, sva vrata su zaključana i elektronski se otvaraju i zatvaraju, a
Svi pacijenti će imati i elektronske narukvice i kontrola kretanja tih pacijenata će biti permanentna i, tako da kažem, signal te narukvice i tih dolazi negdje, doseg je 500 metara. Prema tome, ukoliko bi se pacijenti, jer će pacijenti biti uključeni i u cijelu bolnicu, dakle, neće biti stalno tamo zatvoreni iza tih zidova tog odjela. Ukoliko bi pacijent neki krenuo izvan kruga bolnice, negdje odšetati, tako da kažem, onda će odmah će se izgubiti iz vida i brzo će se moći brzo intervenirati i vratiti ga nazad u bolnicu. Uglavnom, ta sigurnosni sustav je dobar, on će biti, on je zadovoljavajući. Uvijek vi novinari volite pitati upravo šta je sa tim sustavom, je li to Alcatraz, je li moguće pobjeći i tako dalje. Ja odgovaram da su iz Alcatraza također bježali njihovi zatvorenici. Dakle, uvijek ima nekakvih mogućnosti. Međutim, ovdje će biti smješteni pacijenti kojima nije potrebna takozvana maximum security situacija. Takvih možda ljudi ili pacijenata, a više bi ja rekao, dakle, osoba sa poremećajem ličnosti kojima je mjesto u zatvorima, a ne na psihijatrijskim, u psihijatrijskim forenzičkim odjelima, dakle, ima možda u Hrvatskoj 20-ak i ti neće biti ovdje, evo, tek toliko da sa ovakvom jednom informacijom malo strah razbijem kod onih koji su eventualno njime inficirani zbog, evo, takvog prikaza i priče o opasnim ljudima koji se tu nalaze. Osim toga, svi ti pacijenti koji će tamo biti, već sada se nalaze u našoj bolnici, pa nemamo nekakvih većih incidenata i indikatora nekakve prevelike opasnosti. Neće biti tu nikakvog Hannibala Lectera. Hannibal Lecter je interesantna priča, ali je to ipak negdje filmska priča, a ne životna. Ima u realnom svijetu također nekih Hannibala Lectera, ne baš onakve kao što je on, ali u smislu opasnosti za druge ima ih. Ali takvi neće biti ovdje. Ovdje se radi, dakle, o pravim duševnim bolesnicima koji su počinili kazneno djelo i pokazali su veliku opasnost u trenutku kada su bili akutno psihotični, kada je to bolesno preplavilo njihovu ličnost i njihovu racionalnu dimenziju. Pod lijekovima i pod redovitim tom terapijom i u sklopu još svih drugih mogućih terapijskih aktivnosti, ta društvena opasnost je ipak se reducira na razinu koja je prihvatljiva i koju je moguće podnositi.